Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo učiti o izgradnji aktivnog građanstva kroz glazbu. Aktivno građanstvo nastaje kada član zajednice preuzima odgovornost za poboljšanje same zajednice. Aktivni građanin je onaj koji poboljšava živote drugih, djelujući po pitanjima društvene nepravde. Bez aktivnih građana, neka od tih pitanja bila bi potpuno zanemarena. Aktivno građanstvo je važno jer osnažuje ljude kako bi oni činili razliku. Slično kao i aktivno građanstvo, glazba može utjecati na naše društvo, na kulturnom, moralnom i emocionalnom planu. Popularna glazba današnjice obično odražava kulturu današnjice, jer su promjene u glazbi uvijek odražavale promjene u općem pogledu na svijet društva. Rasprava o utjecaju glazbe na moral je dugotrajna i, iako istraživanja ne mogu konkretno odrediti uzrok i posljedicu, mnogi još uvijek vjeruju da popularna glazba ima značajnu ulogu u određivanju onoga što se čini dobrim ili lošim. U svakom slučaju, zvukovi i poruke objavljanje kroz umjetnost izravno utječu na slušatelja na snažne načine. U današnjoj grupnoj vježbi iskoristit ćemo ovu utjecajnu sposobnost izmjenjujući ulogu građanskog DJ-a. Sve što će vam trebati je grupa ljudi, glazbeni uređaj i zvučnik. Započnite stajanjem u velikom krugu, osiguravajući da svatko može udobno ispružiti ruke sa strane. Osoba čije se ime nalazi na posebnom mjestu u abecednom redu biti će prva. S obzirom na to da glazba ima potencijal promijeniti raspoloženje, atmosferu i potaknuti drugačije ponašanje, vi kao građanski DJ imate mogućnost i ovlasti utjecati na grupu. Iskoristite tu moć za veće dobro i namjerno odaberite pjesmu na koju će svi plesati i osjetiti pozitivnu poruku. Svi moraju plesati za vrijeme trajanja pjesme, nakon čega prva osoba na lijevoj strani postaje građanski DJ itd. Nakon ove vježbe razgovarajte o vašem iskustvu. Kakva je bila vaša namjera kod izbora pjesme? Kakav je osjećaj vidjeti ljude kako uživaju u vašoj pjesmi? Nakon ove vježbe osjećate li se više povezano s grupom? Želite li otkriti nove mogućnosti putem kojih možete imati pozitivan utjecaj na ljude? U svakom slučaju, nadamo se da ste uživali u današnjoj vježbi. Kako biste saznali više, posjetite web stranicu projekta Art School.